Takmičar parova Ivan Marinković sinoć je proslavljao svoju krsnu slavu Svetog Stefana. Pored reality cimera, očekivalo se i da će prisustovati članovi porodice, međutim nije došlo do toga. Teodora Marinković, Ivanova sestra, nije se uključivala u program, niti je pozdravljala i podržavala brata. Svađali su se zbog Jelene Ilić, rekla je Đina Marjanović. Ivan je očito zabranio sestri da se javlja, jer mu je govorila da Jelena nije za njega i da se svi rugaju njegovoj ćerki kako joj oca bije djevojka. To su pričali po gradu i u emisijama. Sasvim je sigurno da Teodora neće doći na slavu, ali isto tako i da se neće dalje uključivati u emisiju. A Ivan je također nedavno imao veliki slom kada je ispričao i otkrio kako djecu rođenu nije vidio nekoliko mjeseci i da nije u kontaktu s nikim od porodice, što mu jako, jako teško pada. Međutim, i Jelena Ilić je cijelo vrijeme uz njega. A da li će on ikada uspjeti da izgladi odnose sa svojom porodicom, budući da neprestano blati kako Miljanu, tako i svoju bivšu suprugu sa kojom je bio u braku, a zatim plače za djecom, to je zaista, zaista upitno. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan.